U pitanju je dakle koncert koji je raspisao Sarajevo Film Festival u partnerstvu sa Zelenim klubom Bosne i Hercegovine. I ja sam do saznanja da taj konkurs došla tako što je naša razmjenica poslala u grupu od lidera da je taj konkurs i da se možemo prijaviti ako želimo. Isto tako profesorica Nela Hidić nam je proslijedila taj konkurs jer smo u grupi za mladi za čist zrak, a pošto tema o ekologiji ima veze sa ovim što se mi bavimo, tako da nam je ona tu proslijedila i tako sam i došla do tog saznanja. I odmah se prihvatila posla smišljajući ideju kako mladi mogu uticati na očuvanje svoje sredine. Došla sam do ideje da možemo da mogu snimiti kako sam ja u stvari neki ekoagent na taj misiji. Da navečer kao dobijem tajnu poruku od nekoga na telefonu, od nepoznatog broja i da ja navečer u stvari idem i pokušavam primijeti zajednicu da poveća svoju energetsku efikasnost, da uglavnom da očistimo malo kao moje mjesto, pošto sam ja ispod sobe, da sam sa drugarcom se snimala na večer oko sobe kako beremo smeće, kako dijelimo sjavce leđu po kućama i tako dalje. Gledate nagrađeni video. Konkurencija je bila jaka, pa je jedini nagrada još vrijednija. Kad sam vidjela u stvari ostali pobjednički video, pošto je pet mjesta, pošto smo nas petero osvojili te nagrade, stvarno sam vidjela kako je zanimljivo kako smo svi na drugačiji način to odradili, ali opet smo sve poslali jednu snažnu i lijepu poruku o očuvanju naše zemlje. Nije znala kakvu će nagradu dobiti. Ona možda i nije u prvom planu u odnosu na to da se na crvenom tepihu pomenulo njeno, ime njene škole i mjesta iz kojeg dolazi. Adina, čestitamo.